Izraz Božje dobrote, Božje ljubavi, da je to i plod ljubavi u obitelji, koji se evo rađa u obitelji, koji raste i koji se uči upravo tom temelju, to je ljubav prema Bogu, prema čovjeku. Blagoslovi ovu našu braću, što je odabrasmo za službu čitača. Udijeli im da neprestanim razmišljanjem o tvoje riječi uzmognu i sami usvojiti njezinu nauku i vjerno navješati braći. Primi knjigu Svetoga pisma i vjerno predaj riječ Božju da bude što jača u ljudskim srcima. Amen. Ponizno molimo Gospodina da ispuni svojim blagoslovom one koje je izabrao za službu akolita, te ojača za vjerno služanje u crkvi. Daj da budu postojani kod svetih oltara, da vjerno dijele svoj braći kruh života, te neprestano rastu vjeri i ljubavi na izgradnju Tvoje crkve po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Primi ovaj kalis s kruhom i vinom za slavnje Euharistije. Budi takav da možeš dostojno služiti stolu Gospodnjem i stolu crkve. Amen. Amen.